Dobro večer, poštovani gledatelji. Nedeljno izdanje dnevnika radio televizije Herceg Bosne među ostalim donosi. Upres na dan obitelji. Slijedimo naravni zakon jer je to Božji zakon. Zajedništvo obitelji na prvom mjestu. HDZ i Hrvatski narodni sabor poručuju SDA medijskim ratom, manipulacijama i optužbama kao plaštom izbjegavaju poštivanje izborne volje naroda u BiH. 26 godina od pokolja Hrvata na Stipića Livadi. Zločinci i dalje na slobodi. Na Kupresu danas iznimno svečano. Više tisuća ljudi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i dijaspore pohodilo je to mjesto u povodu blagdana obitelji, gdje je u mjesnoj crkvi svečanu svetu misu predvodio vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Organizatori su priredili i niz kulturno-zabavnih programa i sadržaja, među kojima je projekt okupljanja tisuću obitelji. Izdvajamo dio iznimno nadahnute propovjedi kardinala Puljića s nekoliko snažnih poruka. Čuli ste da čovjek doživi unutarnji mir, potrebno je poput Petra ispovjediti Krista. Ti si Krist, sin Boga živoga. U tom smislu, da bi čovjek doživio mir i sreću u obitelji, uz priznavanje Isusa Krista, ja želim nekoliko načela uputiti vama za praktični život. Neću teoretizirati. Bog mi je dao da sam kroz brojne godine svećeništva, radeći s ljudima, doživio upravo jedno iskustvo. Što je važno ljudima dati poticaja kao načela da sačuvamo, prvo učvrstiti vjernost i sačuvati vjernost, u biti kako izgraditi sreću u obitelji. Znate, brak je božanska ustanova. Muško i žensko stvori ih. I dade im zapovjed, to je prva Božja zapovjed, da s Bogom surađuju u rađanju i odgajanju djece. I tu zapovjed, mi često puta kažemo, naravni zakon. Jasno, naravni zakon je Božji zakon. I kaže poslovica narodna, ko prirodu remeti, priroda mu se osveti. Ko Božji zakon remeti, nema sreće. Tko zapravo naravni zakon urušava, nanosi nered. A nered nikad ne može biti sreće. Zato želim na prvo mjesto u nama prisvijestiti. Brak nije izmišljotina politike, niti gospodarstva, niti umnih ljudi. Brak je stvorevina Božja. Bog stvori muško i žensko i dade im poslanje surađivati s Bogom. Zato želimo probuditi tu svijest, svetost hrama obiteljskog zajedništva. Ali želimo reći dalje, dvoje, muško i žensko, redovno se uzimaju iz ljubavi. A ljubav prihvaća kompletnu osobu dok se mladi upoznavaju da bi vidjeli jesu li usklađeni, mogu li zajedno živjeti. Koliko god oni razgovarali, nikad čovjek ne može do kraja ući u dušu drugog čovjeka. Nego to se posebno događa kad se uzmu, pa prve godine braka, onda tek otkrivaju osobnosti čovjeka, narav čovjeka. Ako je ljubav, onda ona prihvaća i ono što nisam očekivao. Zato je prevažno ukloniti predrasude. Predrasuda ne da živjeti ljubav, nego čovjek mora biti hrabar, prihvatiti osobu kakva jest, ako je iz ljubavi. Jedino ako je iz računice. Računica uvijek na neki način urušava zajedništvo ljubavi. Zato želim na poseban način mladima koji se spremaju za brak da shvate, nije dovoljno tjelesna privlačnost, niti osjećajna privlačnost, nego ljubav koja je spremna na žrtvu. Ta ljubav prihvaća osobu kakva je. I zato je drugo načelo,
bračna zajednica utemeljena je na ljubavi. I tako oni govore kod vjenčanja, ljubit ću te i poštivati u sve dane svoga života. A u ljubavi je bitno služiti jedno drugome. Sveti Pavao Efežanima piše, podložni budite jedni drugima u strahu Kristovu. Žene svojim muževima kao Gospodinu, jer muž je glava žene kao i Krist glava crkve. On je spasitelj tijela. Pa kao što se crkva podlaže Kristu, tako i žena muževima u svemu. Ali muževi, ljubite svoje žene, kao što je Krist ljubio crkvu. Kako je ljubio? Umro za nju. Te sebe predao da je posveti, bez ljage, nabora ili čega tako. Tako treba da i muževi ljube svoje žene kao svoja tijela. Tko ljubi svoju ženu, sebe ljubi. To bih htio posebno naglasiti. Važno je to shvatiti. Temelj je zapravo zajedništva ljubav. Ali često puta danas živimo u društvu gdje je ljubav pretvorena u računicu. Ne može se ljubiti s računicom. Ljubi se bez računice. Kompletno se osobu voli. Ono što jest život računice ubija ljubav. Rasuda udaljuje jedno od druge. Zato je provažno da ljubav uvijek uključuje poštivanje. Poštivanje treba biti obostrano. Mi trebamo jedni druge. Bog je tako stvorio socijalna bića. Zato je potrebno shvatiti bračni drugovi treba jedno drugog. Ma društvo trebamo jedni drugi. Prevažno je društvo zdravo ako postoji poštivanje. Počevši u bračnoj zajednici da jedno drugo poštuju. Znate, ništa ne smijemo staviti ispred bračne veze. To reći, ne smijemo staviti ni roditelje, ni djecu, ni prijatelje, ni posao. Bračna veza je nešto sveto, što se zapravo, tu moramo posebno roditeljima dati do znanja. Volite djecu, ali nemojte ih vezati, nego ih dozvolite da sazrijevaju, da budu odgovorni, da budu sposobni ponijeti život. Zato kad se uzmu, nemojte smetati njihovom zajedništvu, poštujte njihovo zajedništvo. Pomozite im da žive zajedništvo. Ali ni bračni drugovi ne smiju radi roditelja raskidati ono što je Bog svezao. Pa kad dođe dijete, djetetu se posebna ljubav daje, a posebna bračnom drugu. Ne može se to pretpostaviti jedno za drugo. Zato je prevažno u bračnom zajedništvu da tako znamo živjeti, da svakome svoje dadnemo. Djeci ono što pripada djeci, roditeljima što pripada roditeljima, a prijateljima što pripada prijateljima, poslu što pripada poslu, a bračnom drugu pripadam osobno. Osobno jedno drugom pripadaju. Ono što Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Hrvatska demokratska zajednica BiH priopćila je u nedjelju kako se zajedno s Hrvatskim narodnim saborom zalaže za reforme izbornog zakonodavstva koje bi Hrvatima jamčile poštivanje njihove izborne volje, a nikada usmjerene protiv Bošnjaka, Srba ili bilo koga drugog, te se u nastavku kaže. Optuživati i pozivati HDZ BiH na odgovornost rušenje države, a u isto vrijeme forsirati i voditi jednostranu politiku bez dogovora o legitimnom predstavljanju zvuči apsurdno i politički naivno, ističu iz HDZ-a BiH. Bošnjački politički predstavnici iz SDA u medijskom ratu koji vode protiv BiH Hrvata
izgleda spremni su dijeliti lekcije o političkom ponašanju i domoljublju, sve pod plaštem brige za državu, a zapravo vrlo konkretno izbjegavaju poštivanje izborne volje naroda u Bosni i Hercegovini, forsirajući majorizaciju i preglasavanje te pokušajima manipulacije pojedinih politika, stvaranja obrnutih teza jasno sada više nego ikada, moraju biti svjesni da politički predstavnici Hrvatskog narodnog sabora i HDZ-a BiH kao politički predstavnici Hrvata neće dozvoliti da im se pod brigom za zaštitu države spočitava nastojanje izmjena izbornog zakona kao jedinog mogućeg načina kojim bi se osigurali i zaštitili ustavnost i demokratičnost izbornog procesa, zaključuje se između ostalog u priopćenju HDZ-a i HNS-a BiH. Danas je na Stipića livadi u Doljanima u Jablaničkoj općini obilježena 26. godišnjica stradanja vojnika HVO-a i hrvatskih civila. Ubijeni su na današnji dan 1993. godine. U Doljanima je bila Marlena Knezović. Na današnji dan prije 26 godina ovo mjesto natopljeno je krvlju, prekriveno ljudskim kostima i ispunjeno tugom. Počinjen je zločin na 33 hrvatskih vojnika i 6 civila koje su ubili i masakrirali pripadnici armije BiH, među kojima se spominju i muđahedini. Pripadnici armije BiH iz zasjede su otvorili vatru na grupu pripadnika HVO-a i civila iz sela koja uopće nisu pružala otpor, pokušavajući se izvući prema Risovcu. Dok su preživjeli koji su se predali, mučki su ubijeni na licu mjesta. Svi oni koji nisu bili i koji su ostali svojim kućama i domovima, oni su sakupljeni na jedno mjesto i otjerani sa autobusima u logor muzej u Jablancu. Je li itko odgovarao za ove počinjene zločine? Nažalost, do sada niko nije odgovarao, poneko je bilo procesiran i ispitivan, ali u biti niko nije odgovarao niti podignuta optužnica. Zapravo nas veže što i ostale ljude, dakle, su osjećanje sa ovim njihovim najbližima i u čast, eto, njih poginulih i tako, to je to. Mi smo slučajno došli, imali smo ovdje godišnju skupštinu Hrvatskog svjetskog kongresa i onda smo iskoristili priliku i došli pokloniti se žrtvama na ovom svetom mjestu. Brojna izaslanstva, među kojima su bila i ona iz HDZ-a, BiH i HNS-a predvođena predsjednikom Draganom Čovićem, položila su vijence i zapalila svijeće. Svetu misu za sve poginule predvodio je Frante Marić, koji se u svojoj propovjedi osvrnuo na mirnoću ovog mjesta, koje je po njegovim riječima Bog ostavio svojim kćerima i sinovima za miran počinak. Za mene ovo neko kultno mjesto, možda ovo ne zvuči lijepo kad fratar govori, ali jedno mjesto koje mi postiči, to sam i u propovjedi rekao, postiči na Sinaj, kada je Bog rekao Mojsiju skini obuću jer mjesto na kojem se nalaziš je sveto tlo. Njegova svetost izlazi iz toga, zato što ovdje ljudi ima, ni krivi ni dužni su stradali, dakle u jednoj, ono što kažu, sačekuši, jeli, bježeći iz svog mjesta koje je isto bilo napadnuto, jeli, i žalosno je da i 26 godina poslije nije sankcionirano, nije uopće evidentirano kao ratni zločin, dakle što je očito da jest ratni zločin. Ali ono što ja kad god dođem na Stipića Livade tu, želim ne mutiti mir pokojnima. Da mi svojim izjavama i da mi svojim stavom i svojom molitvom njima ne načinimo možda još neku uvredu, nego baš želimo ovdje njima reći jedno iskreno i veliko hvala za njihovu žrtvu, jer su oni svojom žrtvom zasigurno sačuvali da ovdje ljudi i dalje mogu živjeti na svojim stoljetnim ognjištima. Kako je bilo prije 26 godina po Dobroncima Čvrsnice, najbolje znaju oni koji su ovo preživjeli. Imao sam terena, ovdje sam bio na položaj i tako da sam došao prve godine kako je spomenik napravio i baš me danas potrefila nedlja i došao sam da se poklonim ovim. Evo, s obzirom da ste vi ovdje bili na terenu, kako je to izgledalo 93. godine u ovoj dobi? A mi smo najdošli kasnije, to je bilo masakar žešći. Ja sam bio tamo poslije na položaju stropu. Tu smo držali bijesan terena i poslije kad smo vratili Doljane, to bilo je užas, užas je bio. Veže najviše ovi ljudi što su izginuli i naravno sjećanje kao da jučer bio, sam tu bio po ovim terenima, po zimi, ljeti i tako. Kako je to izgledalo 93. godine, s obzirom da ste ovdje bili? Pa, traumatično, strašno. To je bilo jedno od najvećih
tuga u cijeloj Hercegovini i Hrvatskoj. Istina je samo jedna. Obitelj ubijenih još uvijek čekaju pravdu. Taj 28. srpnja 1993. godine ostaće u klonici Doljana, Čvrsnice i hrvatskog naroda, jer poslije Stipića Livade sve je drukčije. Ona je obilježila daljnje življenje hrvatskog naroda ovog podneblja, ali i cijele naše domovine. A u Drvaru dan mučenika, sjećanje na krvavi 27. srpnja 1941. Jedna strana povijesti slavi ga kao dan ustanka. U Drvaru je obilježen dan drvarskih mučenika, spomena katoličkog svećenika Valdemara Maksimilijana Nestora, kojega su četnici sa skupinom vjernika zarobili 27. srpnja 1941. godine, dok su se vraćali s hodočašća iz Knina, zvjerski mučili i ubili te potom bacili u jamu Golubnjaču. Odredbom banjalučkog biskupa Franje Komarice obilježava se dan molitvenog sjećanja na mučenike i žrtve banjalučke biskupije. Molitveni skup održan je u privremenom bogoslužnom prostoru župe Svetog Josipa, a svetu misu predvodio je apostolski nunciju u Bosni i Hercegovini, nadbiskup Luigi Pecuto. Inače, u Bosni i Hercegovini se taj događaj slavi kao dan ustanka. U Kraševu se održava Outdoor Foto i Film Festival. Riječ je o jedinstvenom festivalu koji je i ove godine po sedmi put u taj srednjobosanski grad doveo zaljubljenike u planinu, alpinizam, film i fotografiju. Među njima su i dvojica najboljih svjetskih alpinista, osvajači najviših planinskih vrhova, Stipe Božić i Viki Grošelj. Kreševski festival filma i fotografije Trifok postao je prepoznatljiv van granica Bosne i Hercegovine. Svjedoči to i broj pristiglih radova, najveći broj 7 godina, koliko se festival održava. 36 kratkih i ultra kratkih filmova i 1200 fotografija, od kojih je 80 izloženo, podijeljenih u 8 kategorija. Konkurencija je dosta velika. Evo, pa možemo reći cijela bivša Jugoslavija šalje fotografije na ovaj festival. Festival po tome jest jedinstven što smo objedinili i film i fotografiju. I ove godine prvi put da smo primili dosta više radova iz okolnih zemalja nego što smo primili iz Bosne i Hercegovine, što je bio prijašnjih godina slučaj. Organizatori, Planinarsko društvo Bitomnja, zadovoljni su posjećenošću festivala. To su zaljubljenici u planine, alpinizam, film i fotografiju, koji u Kreševo dođu iz različitih krajeva kako bi na jednom mjestu pogledali ono što samo kod njih ima, ističu organizatori. Za našu općinu ovo je uistinu veliki događaj. Mnogo veći gradovi, urbanije sredine, ne organiziraju nešto kao što Krešo protekli 7 godina. Ovo je sedmi Trifok po redu. Po imenima koji su autori fotografija, filma, možda i najzvučnija imena u svijetu alpinizma, biciklizma i outdoora općenito. Dovoljno je samo reći gospodin Stipe Božić, gospodin Viki Grošelj u svijetu svjetskog alpinizma, koja nešto znači. I nama je drago da su oni večeras sa nama u Kreševu. Najbolji alpinisti svijeta Stipe Božić iz Hrvatske i Viki Grošelj iz Slovenije i ove godine su na Kreševskom festivalu gdje predstavljaju svoje nove knjige. To je 40 godina sanjanja, ajmo reći, nakon tog prvog uspona na Mount Everest i prisjećanje na ono što prije toga nisam se nekako ni usudio sanjati, jel? Da ću se jednom popeti na Mount Everest, najvišu planinu na svijetu. I u toj knjizi je, čini mi se, najbolje prikazano tekstom i fotografijama ono što čovjek doživljava penjući se na vrh planine. I dramatiku, i ljepotu, i tragediju, i uspjeh, i sve to skupa. Jel? U njoj sam zbrojio, zapravo zapisao svoju priču o najvišim vrhovima kontinenta. To smo negdje u... Kako ste ih vi osvojili? Sve. Počinjam u knjigi baš s onim prvim koracima koje sam napravio u Ljubljani na onim penečkom vrtiću sa mojim onom dječjim prijateljima, a završujem zapravo ovu priču na samom krovu svijeta, što za mene nekako nije Everest, nego je sjeverni zemaljski pol, ne? Iako je to na visini od nadmorske visine 0 metara, ali ako gledamo zemlju kako se vrti, ne, na onom
Sjeverni pol je tu, Everest je tu negde na sredini, štrljiv nekako ovako vani. I ono, kao za štos, pošli smo na kraju da malo proslavimo tih 7 vrhova još na Sjeverni pol i time se knjiga završava. Festival filma i fotografije u Kreševu traje 4 dana, a stručni sud će odlučiti i proglasiti najbolje ovogodišnje natjecatelje. Slijedi pregled vremena te stanja u prometu i na graničnim prilazima. Na graničnim prijelazima Izačić, Velika Kladuša, Donja Gradina, Bosanska Gradiška, Bosanski Brod, Zupci, Deleuša i Hum, pojačana je frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine, a na graničnom prijelazu Doljani i Ivanica na ulazu u BiH. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja su za sada nisu duža od 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je promet za teretna vozila i autobuse na prometnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Brčko Gunja. Zbog izvođenja sanacijskih radova obustavljen je promet na regionalnom putu R425A Tromeđa Zvirovići za sva vozila, osim za vozila gradilišta i lokalnog stanovništva. U Hercegovini prije podne je bilo pretežito oblačno vrijeme s pljuskovima. U BiH danas je pretežito oblačno i nestabilno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar većinom umjerene jačine jugoistočnog smjera. Uz grmljavinske oblake su izgledni jači udari vjetra. Najviša dnevna temperatura zraka, uglavnom između 22 i 28 stupnjeva Celzijevih, priopćena je iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Jaka kiša praćena vjetrom prouzročila je nevolje u prometu u Mostaru i okolici. Dio ulica je bio poplavljen i dolazilo je do zastoja prometa. U ponedjeljak u većini krajeva pretežito oblačno s kišom i pljuskovima, temperature nešto niže. Bilo to još jedno izdanje Dnevnika Radio Televizije Herceg Bosne. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost, doviđenja.